lijepa. Evo, drago mi je i srdečno vas pozdravljam ispred ovoga Hrvatske seljačke stranke i kao njegovog kandidata. Isto tako želim vam dobrodošlicu u mjesto Severin, odnosno općinu Severin, a u mjesto Orovac i ove naše lijepe bilogorske i pitome krajeve. Srdečno bih pozdravio sve ovdje prisutne i medije i ostale goste, a ipak bih morao naglasiti da mi je najveće zadovoljstvo ovoga ovdje pozdraviti našeg aktualnog i budućeg župana gospodina Damira Bajsa i sve ostale iz njegovog tima. Kao prvo, htio bih vam predstaviti ukratko, koliko je to moguće kratko. Mogu bi to dugo govoriti, ali evo, trudit ću se ukratko predstaviti svoj program, jer sa radom u nekoliko godina, odnosno točnije 13 godina rada u jedinici lokalne samouprave, rada u općinama koje su puno napravile, a to su ga općina Veliko Trojstvo i Nova Rača, koje su im pokazale kako treba voditi općine i kako treba iskoristiti EU fondove. Stoga bih htio ga predočiti svoj program. U svom programu zalagati ću se za socijalnu politiku, transparentnost rada općine, to znači općina dostupna svima, poboljšanje komunalne djelatnosti, kulturu i sport, te poticanje i razvoj gospodarstva. U izbor ne unosim populistiku i demagogiju, već rad za bolju općinu Severin. Zalagati ću se za općinu Severin u kojoj se cijeni inicijativa pojedinca, te im omogućiti da budu pokretači gospodarskih, vjerskih, socijalnih i drugih projekata. Zalagati ću se za što veću obrazovanost, informatičku pismenost svih, znači svih mještana, kako bi u što većoj mjeri mogli pratiti suvremeni trend, te maksimalno koristili sve raspoložive resurse današnjice. Rad i znanje su preduvjet za razvoj i rast, kao i dostupnost, te kvalitetniju komunikaciju općine kao instituciju sa našim mještanima. Znanje i mudrost odlike su mene i moga tima, koji uz rad i povjerenje stanovnika može poboljšati kvalitetu života u općini Severin, kako svi zaslužujemo. Posebnu pozornost posvetit ćemo zaštiti ljudskih prava, kao osnovnog uvjeta društvenog napretka i napretka općine po mjeri stanovnika. Naravno, to je moguće uz samo jedan uvjet, a to je uvjet slobode mišljenja i njegovog izražavanja na javnim tribinama. U općini se može puno bolje, naravno da se može. Naša djeca, mladi, studenti, radnici, poduzetnici i naši umirovljenici mogu i moraju živjeti život dostojan čovjeka. Program za koji se zalažem usmjeren je ka postizanju toga cilja. Zajedno i sa konkretnim ciljem, radom i predanošću možemo uživati u našoj općini. Vjerujem u ljude s kojima namjeravam raditi, kao i u stanovnike općine Severin, da sa kvalitetnim međuljudskim odnosima, kao i u stanovnike općine Severin, da sa kvalitetnim i međuljudskim odnosima, kao odnosima kao našim susjednim općinama te gradom Bjelovarom, možemo utjecati na bolji i kvalitetni razvoj naše općine. Što se tiče obrazovanja i kulture u našem kraju, zalagati ću se za nastavak stipendiranja studenata za vrijeme školovanja i potaknuti obrazovni proces učenika studenata za njihov bolji napredak u obrazovanju. Zalagati ću se za potpomaganje kulturne politike kroz poticanje i njegovanje kulturne baštine našega kraja. To se odnosi na izgradnju etno kuće sa ostalim pratećim objektima, kao i prikaz kulturne vrijednosti ovoga kraja sa posebnim osvrtom na poznavanje budućih generacija sa povijesti i vrijednostima bilogorske tradicije. Veliku važnost posvetiti razvitku sporta na području naše općine. Prvenstveno, želim uključiti što više ljuda u rad općine, a posebno mlade i djece u sport. Nastavit ćemo poticanje demografske obnove, što znači sa 5000 kuna za svako rođeno dijete. Posebni program za obitelji koji se odluče trajno naseliti na području općine s ciljem što brže socijalizacije i integracije novog stanovništva, uz subvenciju za kupnju kuća u iznosu 20.000 kuna. Naravno, osigurati i brzi optički internet kao preduvjet za brzu poslovnu, a i privatnu komunikaciju. Rješavanje postojeće problematike, kao što su završetak zgrade preko puta sadašnje zgrade općine i otvaranje u toj zgradi dječjeg vrtića.
Aktivna briga za starije i nemoćne, opremanje poludnevnog boravka za umirovljenike, osnivanje udruge koja će pomagati stanovnicima treće životne dobi kroz program Pletenica života, u kojoj će se starije stanovništvo družiti i edukativno obrazovati i biti vođeni stručnom pomoći. Izrada projektne dokumentacije za budući naš starački dom i subvencionirati ćemo novčanim sredstvima mještane za smještaj starih osoba u našu domovu. Pomoć kroz program pružanja pomoći starim i nemoćnima potaknut ćemo zapošljavanje žena kroz program Zaželi u skladu sa europskim i nacionalnim preporukama o unapređenju položaja žena na tržištu i zaštitu prava. Izgradit ćemo općinu kao djelotvornu socijalnu općinu za što je potrebna temeljita promjena postojeće loše politike. Posebno što se tiče zdravstvene i pomagati ćemo najugroženijim skupinama našeg stanovništva sa novčanom potporom da to može, da mogu dostojno živjeti. Naravno, što sam i napomenuo, transparentnost rada općine. To znači da općina mora biti dostupna svima, uvijek i za sve otvorena vrata. Zajedničko donošenje proračuna u skladu s našim potrebama. Javna objava dokumenta i skraćena verzija proračuna, ali naravno razumljiva svima. Što se tiče poticanja i razvoja gospodarstva, poticat ćemo razvoj obrtništva, poticanjem razvoja mikro i makro poduzetništva. U turizmu, što znači u funkciji razvoja gospodarstva kroz plasman proizvoda naših proizvođača, poljoprivrednih proizvođača, a isto tako i razvoj turističke infrastrukture, subvencije za pokretanje turističkih odredišta na našem području.